Kakav bi trebao biti nastanjiv planet, pogodan za naš život? U osnovi to je vodeno-toplinska ravnoteža, blaga klima koja omogućuje postojanje vegetacije. Smatra se da je površinska temperatura od plus 25 stupnjeva Celzijusa u prosjeku najoptimalnija za većinu biljnih vrsta. Važan je i sastav atmosfere, prisutnost vode i magnetsko polje. Na Zemlji postoji sve ovo za sada. Ali ne možemo shvatiti vrijednost onoga što imamo. Sada zamislite, Mars je nekada također bio prekrasan planet sa životom, baš kao i Zemlja. Tamo su postojali oceani, rijeke, raslo je drveće. Ali gdje je sada sve to? Postoji mnogo dokaza da je Mars bio živi planet. U listopadu 2021. godine znanstvenici sa sveučilišta u Arizoni objavili su članak. U njemu na temelju osnovne analize sastava izotopa vodika pružaju dokaze da je milijunima godina atmosfera Marsa bila vlažna i imala gustoću usporedivu s današnjom atmosferom Zemlje. Do istog su zaključka došli i znanstvenici sa sveučilišta Oxford. Do ovog su otkrića došli na temelju proučavanja oksidacije minerala na Marsu. Crvena boja stijena na Marsu pokazuje da je planet ima gustu atmosferu i puno kisika. Na Zemlji se tla ove vrste nalaze prilično često. Zovu se crvena kora trošenja. Nastaju u uvjetima tople klime, obilja vode i slobodnog kisika u atmosferi. Prema izračunima profesora, doktora geologije i mineraloških znanosti Mihaila Portnova, da bi cijela površina Marsa postala crvena, odnosno oksidirala, stijene su morale preuzeti 5000 bilijuna tona slobodnog kisika. Ovu količinu životno važnog plina mogu proizvesti samo biljke kroz proces fotosinteze. To znači da je na Marsu definitivno bilo života, a sljedeći nalazi to potvrđuju. 2020. godine Journal of Astrobiology objavio je zajedničku studiju 15 različitih instituta i istraživačkih centara koja je pružila opsežne dokaze o fosiliziranim organizmima pronađenim u krateru Gale na Marsu. Na temelju proučavanja 3000 fotografija otkriveni su identificirani primjerci koji podsjećaju na kopnene alge, lišajeve i drugo. To su bili potpuno isti organizmi koji sada žive na Zemlji. Pogledajte službene NASA-ine slike koje prikazuju razgranate filamente cijanobakterija pronađenih u krateru Gale. Sljedeća fotografija prikazuje fosilizirana tijela algi pronađenih na istom mjestu. Evo bizarnih oblika marsovskih biljaka. Njihovi analozi sada žive na Zemlji. Autori ove studije jasno su identificirali te primjere kao biljke. Još jedan neobičan znak života na Marsu otkrio je 2021. godine rover Perseverance. Pogledajte ovo rupičasto kamenje. Na Zemlji takve rupe u stjenama prave mokušci, školjkaši i tako sebi grade sklonište. Na sljedećoj slici rover je snimio brojne stijene u krateru jezero na obali Marsovog oceana. Prema autorima studije te su rupe također izbušili školjkaši, stromatoliti. Suvremeni stromatoliti mogu se vidjeti na obali zapadne Australije i potpuno iste strukture su na Marsu. Nikakvi geološki procesi, za razliku od živih organizama, ne stvaraju takve oblike, ali oni su postojali na Marsu. Smrzli su se kao da su jučer bili živi. Ti koralji uopće nisu erodirani, kao da su jučer ležali na dnu marsovske lagune. Potpuno isti takvi mogu se naći na Zemlji, na velikom koraljnom grebenu u Australiji. U prošlosti je hidrosfera Marsa bila puna vode koja je tekla u toploj vlažnoj klimi. Na to ukazuju brojna, dobro očuvana riječna korita i jezerski nanosi. Istraživači su otkrili na crvenom planetu više od 6500 kilometara suhih riječnih delti ili pojaseva podvodnih kanala koji se ulijevaju u Marsov ocean. Geolog Parker i njegovi kolege su 1989. iznijeli hrabru hipotezu da je granica formacije Vastilas Borealis obalna linija, a sama formacija je sediment oceana koji je nekoć ispunjavao sjeverne nizine Marsa. Usporedite topografsku kartu Marsa i Zemlje, nisu li jako slične? NASA-ino istraživanje temeljeno na analizi izotopa vodika i deuterija pokazalo je da je nekoć na Marsu bilo 6,5 puta više vode nego što je sada ostalo u ledu polarnih marama. Međutim, iz nekog razloga Mars je izgubio 87% vode, što se dogodilo na crvenom planetu. Sve ukazuje na to da je Mars iznenada umro. Možete li zamisliti kakve bi razmjere katastrofa morala imati da Mars ostane bez atmosfere guste kisika? Kako se to dogodilo? Pogledajte o tome u videu Misteriji smrti Marsa. Zemlja je za sada jedini planet u sunčevom sustavu na kojem možemo živjeti. Ako shvaćate koliko su klimatske promjene ozbiljne, progovorite. Recite svima to što ste doznali.
Još uvijek imamo priliku udružiti znanstveni potencijal i pronaći način da zaustavimo klimatske promjene. Potrebno je formulirati javni zahtjev za stvaranje jedinstvenog znanstvenog centra.